starta na najavljivane utrke na 3000 metara za mlađe juniore. Čini se da je tu pojao Vito Alpeza za Dinamo Zrinjevac, nasrati ga Sen Zrančović iz Svetica. Evo, upravo smo mogli vidjeti i odličan skok Ane Čurković u njezinoj šestoj seriji. Sad ćemo vidjeti i što suci kažu. Popušta, čak možda i pojačava u tom lovu za osobni rekord dok ulazi u posljednjih 400 metara. Dakle, Sven Franković i dalje prvi, a tu je drugi trenutno Vito Alpeza koji se više odmiče od Bakšića na trećem mjestu dok se obojica približavaju posljednjem krugu i posljednjih 400 metara. Evo u posljednji krug ulazi i David Posavec. A u posljednjih 200 metara Sven Franković, sad ćemo vidjeti s kojim rezultatom, no zasigurno prvi ovdje danas. Jučer srebrni na 1500 metara, upravo u borbi sa Bakšićem. A molim vas za pljeskom, evo pozdravite upravo pobjednika na 3000 metara. Za mlađe juniore bit će to Sven Franković, Kotorići zaštitski klub Svetice i nadajući još jednu medalju, ovaj puta zlatnu. I bit će to s rezultatom 8.55. Evo drugi je tu i Vito Alpeza, to će biti drugi za Dinamo Zrinjevac. Evo ga u cilju, dakle Vito Alpeza, srebrni na 30 metara, tu je i Bakšić koji je jučer bio pobjednik na 1500 metara, evo lagano trko do brončane medalje. A tu je David Posle, dakle kao četvrti danas na 3000 metara. Evo tu je finiš i ostalih trkača za peto, šesto i sedmo mjesto, kao što bolji osobni rezultat. Od utrka su nam još preostali 2000 metara zapreke za mlađe juniore. Mi smo gledali Mandekić. Kao i štafeta gdje ćemo gledati četiri skupine, bit će to štafete 100, 200, 300, 400 metara, dakle dvije skupine za mlađe juniorke i dvije skupine za mlađe juniore. A evo je službena Alpeza, drugi Bakšić, treći, 9.20.